Dobar vam dan na početku još jednog radnog tjedna izdanja emisije na dnevnoj bazi. Danas smo u studio doveli Dubrovačkog gradonačelnika Mata Frankovića, kojem želim dobar dan. Dobro nam došli. Dobar dan, lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Odbijen je zahtjev za građevinsku dozvolu za u zgradu koja se planira na području e, parkinga gdje je zapravo parkirao stanari Carringtonke. Što sad? Pa sad slijedi izmjena i dopuna građevinske, odnosno projektne dokumentacije kako bi se prilagodilo uvjetima koje je definirao Upravni odjel za promet koji je istaknuo određene probleme. I to je to. Dakle, to je redovna procedura. Nije to ni prvi put, a ni posljedni da se nekom od investitora odbije izdati građevinska dozvola i da se zapravo zatraži da se uskladi sa prostornoplanskom planskom dokumentacijom. Jasno. Kad se sve uskladi i kad svi ti uvjeti budu zadovoljeni, hoćete li onda sjesti sa stanarima? Da, apsolutno, naravno. Uh, ono što sam ja cijelo vrijeme govorio, dakle, postoje paralelni procesi. Uh, proces A koji ide je ishođenje građevinske dozvole, proces B je udovoljavanje želje stanarima sukladno prethodno postignutim uh, dogovorima, a to je izgradnja još jedne etaže uh, garaže. Uh, to su dva odvojena procesa. Uh, mi ne možemo utjecati na postupak izdavanja građevinske dozvole. Naime, ona se izdaje sukladno prostorno planskim uvjetima i ako nešto nije u skladu s prostorno-planskim uvjetima, onda upravni odjel mora uh, odbiti izdavanje takve građevinske dozvole i uputiti investitora u pokretanje ponovnog postupka. Za sve te prijedloge koji se tiču stanara isključivo i njihovih budućih parkirnih mjesta, tu su se onda jesu li se zapravo usuglasile sve strane oko nekog idejnog rješenja? Pa mi smo već prethodno odradili sve potrebne razgovore sa investitorom i uh, istaknuli smo ono što je bitno uh, za stanare. Uh, on se usuglasio sa nama. Rekao je da je voljan uh, napraviti taj ustupak uh, i skopati etažu niže uh, uz dogovor, naravno, i suradnju sa gradom Dubrovnikom i ja tu više ne vidim prijepora. Više puta ste istaknuli kako je vaš plan razgovarati sa svim stanarima kad za to dođe vrijeme. E, iz kojeg razloga ne želite komunicirati preko predstavnika stanara? Pa vidite, dakle, ja sam komunicirao, to bih želio istaknuti, sa predstavnicima stanara. Međutim, onda se e, dogodio taj problem u kojem se zapravo predstavnici stanara a priori odbili bili e, da se ide u kupnju garažnih mjesta, odnosno da se ide u izgradnju dodatne etaže. Dakle, to je a priori bilo odbijeno na službenom sastanku na kojem je bio i predstavnik investitora. Nakon toga su nas kontaktirali određeni stanari koji su rekli da bi oni to željeli. Onda sam ja rekao, čujte ljudi, vi se morate između sebe da govori što vi želite. I u konačnici, kada sam okupio sve stanare, onda se iskristaliziralo što to žele stanari. Dakle, onda su oni rekli mi želimo to i to. Dakle, mi želimo kupiti sebi parking mjesto i to je to što nas interesira. Ništa drugo nas ne interesira. I tu sam zapravo vidio da je najbolje komunicirati sa svim stanarima, jer ne daj Bože greškom ili nenamjernom pogreškom ili omaškom se nešto može krivo protumačiti i mislim da je puno bolje okupiti ih sve na jednom mjestu i to iskomunicirati sa svima. Zašto do sada još nismo održali sastanak? Pa evo vidite, sada je pala ova građevinska dozvola. Da smo mi kojim slučajem održali sastanak prije 20 dana, onda bi možda preuzeli nekakve obveze ako je nismo smjeli preuzeti. Jer proces nije gotov. Dakle, ide korak po korak i u konačnici kad proces bude uh, završen, onda će doći vrijeme ponovno uh, za uh, sjesti za stol i dogovoriti se sve onako kako i treba formalno pravno. Dakle, uh, nikad nije uh, kasno, a posebno ne dok je u tijeku ishođenje uh, građevinske dozvole. Hvala vam za sad. Idemo na jedne kratke reklame. Za sljedećih nekoliko minuta smo na tragu studiju. Budite i dalje s nama. I dalje pratite emisiju na dnevnoj bazi. Naš današnji gost je Dubrovački gradonačelnik Mato Franković. Kad ste osvojili drugi mandat, rekli ste kako se ne planirate više kandidirati. Jeste li se možda u vremenu predomislili? Pa nisam se predomislio. Moji se planovi nisu promijenili. Uh, vidim da bi svi silno željeli uh, da se kandidiram odnosno da istaknem svoju kandidaturu uh, kako politički uh, protivnici uh, tako i brojni naši sugrađani koji me uh, sreću i pitaju pa zašto sam rekao dakle jednu vrlo važnu stvar uh, moja koncentracija mora biti isključivo na dovršetku projekata koje smo započeli i koje smo osmislili ulazak u bilo kakve predizborne kampanje dvije i pol godina prije izbora je besmislica. S moje strane, zašto? Ja razumijem političke oponente buduće koji bi pokrenuli kampanju dvije i pol godine prije. Nima to daje određeni politički prostor, jednu određenu vizibilnost i tako dalje. Daje im vremena za pripremu, za sve ono što je potrebno u kampanji. Međutim, s druge strane, moj svaki odgovor njima oduzima vrijeme na projektu. Dakle, mojih pet minuta dano odgovoru za neke njihove primjetbe oduzima pet minuta negdje a, nekom sugrađaninu na rješavanju njegovih ključnih pitanja. Ali često vi na te primjetbe reagirate? Ma ne, vrlo rijetko. Dakle, u jednom trenutku sam bio počeo odgovarati pa sam onda vidio zapravo da to nema smisla. A, ko vas razumije, razumije će vas. Ko vas ne želi razumijet, neće vas razumijet. A, naravno da je a, cilj oporbe a, sve ono što mi radimo iskritizirati. I to je funkcija oporbe. Oporba što je snažnija, bolja i kvalitetnija, to smo mi još onda bolji i kvalitetniji. Jer nas oni na određeni način tjeraju da takvi budemo. Zato ja mislim da je za grad, a, odnosno za društvo, dobro da imamo jednu dobru i kvalitetnu oporbu. Evo i danas se na Županijskoj skupštini razgovaralo o trasi brze ceste. Znamo da tu imate oprečna mišljenja. Držite li se i dalje svoga? Apsolutno. Ne moga, nego stava građana. Dakle, ja sam samo prvi među jednakima. I to je važno za reći. Dakle, ne mogu ja gurati nešto što ja mislim da je najbolje. Ako mi imamo kotar Mokošica koji ima svoj stav, koji je zauzet već više od Deset godina Kotar Mokošica istice, ističe jednu te istu stvar. Ako imamo Kotar Komolac, koji isto to govori više od deset godina, postoji cijeli niz dopisa, žalbi i tako dalje i tako dalje. Onda sam ja rekao više puta, a toga se držim i danas. Dakle, što je ključno? Studije utjeca na okoliš. Idemo izraditi pa ćemo onda govoriti što je najbolje. To je prvo. Drugo, sjednimo sa tim ljudima iz Kotara Mokošica i Komolac. Razgovarajmo s njima pa onda utvrdimo da to što oni kažu zapravo nije predmet a, rasprave ili bi trebalo biti drugačije. I kao treće, ispitajmo alternativne pravce. Ja cijelo vrijeme govorim da je po meni alternativni pravac, pravac preko mosta doktora Franja Tuđmana, tunel kroz uh, brdo Srđ izlazak na brgat i na taj način smo zapravo zaštitili cijeli krajolik. Naime, imamo nevjerojatnu vrijednost uh, rijeke Dubrovačke, krajolika rijeke Dubrovačke. Je li pošto potom mora proći tu cesta? Ja mislim, ako postoji alternativni pravac, da ne mora. Je li mi moramo izgraditi cestu? Mislim da da. Dakle, samo je potrebno napraviti da ona bude što manje štetna po okoliš i što manje štetna po kvalitetu života naših sugrađana. To je također vrlo važno. I još jedna posljedna stvar, nemojmo povezivati cestu, brzu cestu Zračna luka Dubrovnik sa koridorom Dubrovnik-Osojnik. To su dvije odvojene priče i kao takve ih moramo promatrati. Što se tiče uh, sportske infrastrukture, jako kaskamo za drugim gradovima u Hrvatskoj. Hoćemo li imati dvoranu do 2025. Pa vidite, što se tiče sportske infrastrukture, uh, to zašto kaskamo možda bi trebalo pitati cijeli niz uh, uprava. Dobro, ne uh, kaskamo od jučer. Ali ono što je važno za istaknuti dakle, u uh, dosadašnjih šest godina mog, uh, mog upravljanja gradom. Izgradili smo a, judo dvoranu u Mokošici. Napravili smo novi teren u Gospinom polju. A, napravili smo a, u... A, evo sam je blokirao mozak a, u jedriličarskom klubu a, infrastrukturu. A, dakle, novi hangar za jedriličare. Dalje, ono također a, što smo napravili, usvojili smo strategiju sporta, koja je osnovna baza bila za korak dalje. I ono što je sada kruna cijele priče, izradili smo dokumentaciju za novu multifunkcionalnu sportsku dvoranu. Prilagodili je potrebama ne samo sporta, nego i budućih nekakvih događanja, glazbenih, sajmenih i slično. I ja se nadam do lipnja mjeseca da ćemo imati građevinsku dozvolu. Do tada moramo pronaći i 46 milijuna eura koliko će ona koštati i onda možemo reći uh, da krećemo u uh, gradnju sve radimo da uh, se ta dvorana uh, izgradi do 2025. godine Drago mi je da sam uspio opovrgnu sve one skeptične koji su rekli da nema šanse da građevinsku dozvolu uopće dobijemo do šestog mjeseca, pa smo mi na korak do, do toga da je dobijemo. U istinu ulažemo velik trud u sportsku infrastrukturu. Još jedna vrlo važna stvar za reći, izradili smo cijeli projekt sanacije postojeće sportske dvorane, vrijedan 25 milijuna kuna. Postojeća sportska dvorana bi tako vrlo skoro, kada se raspiše natječaj za energetsku obnovu, trebala dobiti novi klimatizacijski sustav cijelu novu fasadu, cijele nove otvore i slično. Dakle, dobila bi cijeli jedan novi remake u odnosu na ono što je sada i bio bi to jedan veliki plus za grad. A kada izgradimo multifunkcionalnu sportsku dvoranu sa postojećom sportskom dvoranom imat ćemo jedinstveni dvoranski sustav, sklop na jednom mjestu u Europi i bit ćemo konkurentni za sva svjetska i europska natjecanja, ne samo za svjetsko rukometno prvenstvo. Što će tada biti sa dvoranom za borilačke sportove? Ona će se izmjestiti. Dakle to je nužno, potrebno. Sva postojeća oprema u dvorani za borilačke sportove će se ugraditi u dvoranu za borilačke sportove koja će biti u sastavu multifunkcionalne sportske dvorane. Što je sa poslovnim prostorima u zgradi bivšeg hotela stadion, odnosno blizu jugovog bazena i muzej vaterpola? Dakle, za muzej Vaterpola u ovom trenutku se radi potrebna studija i nakon toga se kreću izradu projektne dokumentacije. Angažirana je projektantica za osmišljavanje muzeja Vaterpola. Tako da se nadam da ćemo mi kroz par mjeseci imati gotov projekt i moći krenuti u sami projekt. A što se tiče poslovnih prostora u samom hostelu, stadion, isto tako kao i smještajnih kapaciteta. Razmatramo mogućnosti i vjerujem da ćemo donijeti do ljeta odluku o tome hoćemo li dodijeliti navedene prostore baštini pa da baština ulaže i privede svrsi navedene prostore ili ćemo raspisati natječaj za zakup u robau onako kakvom stanju, kako se sad nalazi i pronaći investitora za ulaganje u navedenu infrastrukturu. Više puta ste istaknuli kako će se zapravo do kraja vašeg mandata barem dijelić Rene Lapad buduće ili Arene Dubrovnik realizirati. Hoćemo li napraviti korak više uskoro? Pa hoćemo. Ono što je ključno riješili smo pitanje imovinsko-pravnih odnosa. Dakle, tu smo priču završili. Ona je čista, 100%. Sada još radimo nekakve urbanističke studije. Naime, na osnovu otvorenog poziva dobili smo inicijalnu ponudu za koju sada provjeravamo je li se ona uklapa u urbanističke uvjete koje grad Dubrovnik trenutno ima. Ukoliko se ona uklapa, onda ćemo ići u korak dva, idemo u obvezujući natječaj. Postoji veliki interes. Morat ćemo staviti nešto duži period za obvezujući natječaj i odabir samog budućeg investitora, ali vjerujem da smo zapravo uistinu na jednom dobrom tragu. Ono što je ključno, riješili smo gordijski čvor koji se nije mogao riješiti 35 godina, to su imovinsko pravni odnosi. Sve smo posložili, priča je čista i možemo zapravo krenuti dalje. Projekt koji je pod lupom javnosti i puno prije nego što je započeo je rekonstrukcija Gruške place koji je u tijeku. Izgledno je da bi se zapravo radovi mogli produžiti, da bi ona mogla koštati možda i nešto malo više. Je li moguće da se naiđe zapravo na određene probleme koji su prisutni posljednjih 45 godina? Pa moguće. Naime, činjenica je da se sama kanalizacijska vodopskrbna mreža na tom području posljednjih 45 godina nije ni radila. Dakle, od, od, u trenutku kad se otkopalo, znalo se za jedan dio sustava u kakvom je stanju, ali ne, vi ne možete znati što je pod zemljom, u kakvom su stanju cijevi, kakve su one kvalitete i sl. I sada mi smo mogli nastaviti na onaj način kako se to radi reći ok, nek ide, ovdje, nek stoji ovako, idemo mi dalje raditi po svome, ali čemu? Dakle, a što ćemo ako za pet godina sve to skupa popluta i sve pođe k vraku? Dakle, bolje je sada sanirati i napravi adekvatnu sanaciju, uh, tako da idućih 20-30 godina to više ne treba otvarati. I tu zapravo nema nikakve nekakve velike priče, ja bar ne vidim problema, niti ne vidim tu nekakvog poskupljenja da će doći do nekakvih velikih izmjena. Mislim da će to proći sve u redu. Uh, velika se buka diže oko place, ali a, ja sam uvjeren u sljedeće. U trenutku kad završi rekonstrukcija place, da će taj projekt osvajati brojne nagrade. U to sam uvjeren. Svojim vizualnim konceptom, onako kako je, da će to biti nešto što je jedinstveno, nešto što je posebno i nešto što je uistinu mami... A, uzdahe zadovoljstva od struke. Naime, trebalo je napraviti jednu interpolaciju koja će istovremeno prepoznavati spomeničku baštinu i udovoljavati uvjetima modernih potreba tržnica, posebno zakonskim uvjetima. I upravo iz tog razloga je i napravljena ta jedna posebna konstrukcija koju do sad nemamo takve u Hrvatskoj, pomičnih krovova, gdje se zapravo radi ta interpolacija spomeničke baštine sa modernim potrebama. Sama ta konstrukcija sa tim mehanizmom i tim sustavima, sama ona košta 6 milijuna kuna. I to je razlog zašto je cijena placa i rekonstrukcija plaće toliko skupa. Mi smo se mogli odlučiti i reći ok, na to mjesto više neće biti placa mogli smo to reći jer bi to bilo jeftinije. Bilo na bilo koje drugoj ledini možete a, napraviti a, placu a, za 6 milijuna kuna cijelu placu, a ne samo 6 milijuna ovdje nastrešnica. Međutim, ovo mjesto je mjesto sa, koje je saživilo s ljudima i gdje imamo i ribarnicu. I vidite sad kad se seli a, placa u lapad, a, u bolje uvjete, u kvalitetnije uvjete ali nema dovoljan broj posjetitelja naših sukrađana koji tamo odlaze. Dakle, to mjesto je saživilo sa narodom i na nama je da ga uredimo onako kako to uh, treba. Vrlo često vidim i naravno po društvenim mrežama svatko komentira sve. Danas su svi i profesori, i doktori, i inženijeri i tako dalje. Ali postupak natječaja za placu je bio javan postupak. Svatko se mogao javiti. I svi oni koji komentiraju danas su mogli javiti na natječaj. I prilikom izrade projektne dokumentacije, isto je bio postupak javan. Dakle, nitko nikome nije zabranio ili nekoga u nečemu onemogućio. A, meni je drago vidjeti da su ljudi razumiju u sve. Ja se ne razumijem. Dakle, nisam inženjer, nisam a, projektant, arhitekt a, i pitam ljude. I nedavno sam, kada se digla buka oko ove a, kanalizacije i tako dalje, zvao projektanta dinka peračića iz splita napomenuo bih da se radi o jednom renomiranom hrvatskom arhitektu dakle čovjeku koji je osvojio cijeli niz nagrada svjetskih nagrada za svoja arhitektonska postignuća i zvao sam gospodina dinka i on mi je vrlo jednostavno objasnio i način kako je koncipiran projekt kako je tekao na koji način se trebalo prilagođavati potrebama konzervatorskih uvjeta i što je sve trebalo prezentirati i istovremeno objasnio troškovničke stavke što, kako i zbog čega. Tako da, evo, ja znam da ljudi vole komentirati i reći aha, evo tamo je neko maznuo lovu. Ali vjerujte, ja Mislim sam, do sada ako sam po ičemu poznat, potom sam poznat da prezirem ljude koji svoju javnu funkciju pokušavaju iskoristiti za a, vlastito bogaćanje ili uzimanje novaca. A dakle, takvih u HDZ-u nikad nije bilo? Pa bilo ih je, da. Sigurno da ih je bilo. I takvi su nabijeni nogom. Ja bih ih bio nabio možda i prije. A, ja prezirem ljude koji su spremni krast. Ali to nije vezano za stranku. To je vezano za čovjeka. Jer takvih je ljudi bilo i u SDP-u, bilo ih i u svim drugim strankama, a, bilo ih i u ostalom i u Srđi grad. Pa jeste vi vidjeli a, sada a, nedavno da imate predsjednicu gradskog kotara a, Lapad a, koja nije plaćala a, koncesiju za javno dobro. Dakle, Zašto HDZ ako je to znao nije prijestupio? Nije njima. znao. Dakle, nama su javili naši sugrađani. Dakle, oni su ti koji su to prijavili. I mi smo ostali šokirani. A grad Dubrovnik nema institut kontrole pomorskog dobra dok se ne usvoji novi zakon. I sad nam je jasno zašto je možemo strogo protiv toga da jedinica lokalne samouprave kontrolira putem komunalnog redarstva jer onda oni kažu da će lokalni šerifi uredovati i na pomorskom dobru. A ko bi trebao uredovati na pomorskom dobru ako ne grad na čijem teritoriji se to pomorsko dobro Mislite nalazi? Mislite da oni možda ne bi bili protiv toga da možemo ima gradonačelnike diljem obale? Ne znam ja što bi bilo, kako bi bilo, ali mi je a, simptomatično da mi imamo dva gospodarska subjekta na Lapatskoj obali, oba dva su dio možemo, odnosno grupacije je grad i oba ne plaćaju koncesiju. Pa čekajte malo. A imali smo isti takav slučaj prije pet godina ili šest, kada je također član iste grupacije, isti je srđi grad i tako dalje, uvali lapad isto to radio. Pa čekajte, što ste se preplatili na to da ne plaćate koncesiju? I niko vas ništa ne pita. Bura se digla u javnosti i oko natječaja za zakup prostora Dubravke. E, natječaj je sa današnjim danom završen i za mimozu. E, zapravo to su dva objekta u TD Raguze, znamo da je i dignut kredit za društvo TupD za kupnju. E, zapravo te zakupnine bi trebale zapravo u dobrom dijelu koristiti i za vraćanje tog kredita pa evo vidite bura se digla samo je pitanje to je ono dobra oporba postoji dobra i loša oporba a, bura se digla oko čega oko onoga uvjeta o i što je na kraju bilo ništa dakle digla se bura priča u prazno sazivale se presice pričale se priče izmišljale se laži konstrukcije i tako dalje a koji je sukus svega na kraju a, objekt koji je plaćao 10.000 eura najam mjesečni, sada plaća 41.000 eura. Riješena su pitanje konstruktivne ulaganja, potpisan je ugovor sa vrlo kvalitetnim zakupcem, uh, suvenirnica uh, bi trebala ići TZ, -u. još uvijek raspravljamo o tome hoće li TZ ili će ići neka druga kombinacija kako bi uh, UTD u konačnici dobio više novaca. Evo sada je Mimoza uh, raspisan natječaj, prije ne znam 7-8 dana koliko je bio raspisan natječaj, niko riječi nije rekao. Niko riječ nije rekao. Ništa. Nema više bure. Isti uvjeti kao i onog prošlog. Dakle, to vam je ova priča, pričam samo da bi nešto opričao. A u konačnici me vrijeme demantira. A, to govorim sad u ime oporbe. A, mi smo tu bili vrlo staloženi, realni i znali smo što je cilj. Cilj je postići i ostvariti veće prihode. Naime, kredit UTD Raguze za kupnju društva TUP je 81 eura mjesečno. I naš cilj je da društvo UTD Raguza ima toliko velike prihode da pokrije kredit. Jer društvo UTD Raguza nema zaposlenih, a, ista osoba upravlja društvom UTD Raguza i Tupom. I, I to je ključ. Dakle, a, da naši sugrađani u konačnici, a, nakon što se otplati a, kredit Tupa, znaju u što su uloženi novci od plaćanja najmova ugostitelja i mislim da je to jedna sjajna priča i više puta sam rekao ponovit ću u vašoj emisiji posebno sam ponosan u mome mandatu što smo uspjeli vratiti tup građanima a tek ćete vidjeti u budućnosti u što će se tup pretvoriti i jedva čekamo onda. E, mi ćemo svakako tu biti da to popratimo, pa da onda i ovu izjavu između ostaloga pustimo. E, imate li slučajno povratnu informaciju Splitskog investicija, to jest izvođača Radova i Lavčevića, o mogućim popravcima zgrada u Mokošicu? Pa imam, da. E, popisani su svi radovi, popisani su svi nedostaci. E, jednim dijelom preko Doma uprave, drugim dijelom preko Ministarstva branitelja. E, sada je zakazan očevid zajednički sa tvrtkom Lavčevića. Kavčević, Domopravon i agencijom APN. U suradnji naravno, Ministarstva branitelja i grada Dubrovnika. Mislim da je kroz ovaj tjedan treba biti taj izlazak na teren, utvrđivanje svih nedostataka i vizualno i u konačnici pristupanje sanaciji svih problema. I onda se nadamo da će se zapravo to sve riješiti dok traje garancija. Mora se riješiti. Ako se ne riješi, mi ćemo digniti tužbu. Tako da a, imamo mi lijeka. Ali a, ja ne bih volio da idemo u tužbu, nego bih volio da a, tvrtka Lavčević riješi nedostatke i u konačnici a, da imamo stanove koji su a, uredni a, onako kako su zapravo, a, kako smo ih mi i kupili sa namjerom kojim smo ih kupili. Jer mi smo ih pošteno platili i zato želimo i pošteno da ti stanovi izgledaju kako treba. Pred sam kraj nešto što ističete kao jako važno, koliko zapravo građani svojim sugestijama i komentarima i koliko su upuć, uopće upućeni pridaju prijedlogu zapravo zoni posebnog prometnog režima. Pa nisam zadovoljan dovoljno uh, uključenošću građana. To je sad nekih 50 uh, komentara. Uh, volio bih i želio bih da je i više. Uh, upravo iz tog razloga ću održati sastanak sa uh, predstavnicima gradskih kotareva danas, i to kotareva grad Pile Kono i ploče i grada kako bi uh, i njih aktivirao u uh, predlaganju uh, i rješenja ili kritika, davanju kritika i tako dalje, jer moramo dobiti što veći feedback. Dakle, potrebne su nam reakcije naših sugrađana. Bile one pozitivne, bile negativne, kakve god, ali su nam potrebne, jer će nam omogućiti da donesemo što bolju i kvalitetniju odluku. Dakle, na početku, prilikom predstavljanja ove odluke, a rekao sam da je ovo prva ovakva u Republici Hrvatskoj, da nitko se nije a, rodio a, naučen kako nešto odjednom napraviti. Dakle, ovdje je puno službi grada Dubrovnika radilo na ovoj odluci i siguran sam da smo pogriješili. Ali zato želimo da što veći auditorijum bude prisutan i da naši sugrađani a, aktivno i proaktivno djeluju po pitanju ove odluke jer u konačnici kada ona stupi na snagu, onda će se svi sjetiti da je nešto krivo. Nema problema i tada ćemo je promijeniti i 50 puta ako treba. Ako će ona kao svoj rezultat ima onaj kraj, imati onaj krajni cilj, a to je da građan ima u prioritet prolaska, da, su da je građanima omogućeno sve, a da svi ostali subjekti su drugi, treći ili četvrti po redu. Hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vama. Dragi gledatelji, stigli smo do kraja još jednog izdanja emisije na dnevnoj bazi. Vi naravno i dalje ostanite uz program Libertas Televizije. Lijep vam pozdrav!